krećemo draga, vlakom prema jugu, pobjeći iz svega u začaranom cugu, zlatnim kolosjekom, vlakom prema jugu. Ostaviti dane i godine posne, kao davno nekad, brzim preko Bosne. Samo vjetar s mora ljubit će ti lice. Kako to u svojim stihovima kaže Arsen Dedić, kao davno nekad, umjetnost čuvenog Safeta Zeca vratila se u Mostar. Uz ove stihove pozdravljena je izložba Svjetlost ovog čuvenog bosansko-hercegovačkog umjetnika, a ujedno je bila i vrhunac ovogodišnjeg Mostarskog proljeća. Tu smo ponovo nakon zapravo toliko godina i toliko mog bavljenja ovim poslom. Ovo nije jednostavna izložba, niti obična izložba, ovo je zaista, ja je smatram jednom misijom, zapravo moja je želja, i kada sam pristao zapravo da jednom misijom kulturološkom zapravo govorimo o stvaranju, govorimo o nečemu što ne poznaje etnije, religije, što ne pozna u ovoj u sferama umjetnosti, sporta, u svim stvaralaškim postoji dobar, bolje i najbolje postoje, dakle stručnost postoje, nauka, kako se to i tako dalje, ne dijeli. Čovjek je to čija djela krase prestižne svjetske galerije i muzeje. Skidanje Isusa s križa, njegovo je djelo postavljeno u kapeli u Rimu na 200. godišnjicu Isusovačkog reda. Svoju zemlju tako svojim djelovanjem promovira na najbolji mogući način. Prema njegovim riječima i izložba Svjetlost ima kulturološku misiju. Dakle, to je ono što taj zanos koji postoji u svim oblastima ljudskog stvaralaštva, pa prema tome zaista je retrogradno i primitivno i ne znam kako da kažem, sve druge podjele na kojima smo skloni, kojima smo provodili, tako da je ovo moj apel, moj prilog zapravo jednoj, postoje tu mladi, postoje mladi svijet koji treba da se okrene tim veličanstvenim područjima stvaralaštva u svim oblastima. A duboku emociju stvaralaštvo Safeta Zeca ostavilo je na mostarsku publiku. Izložbom Svjetlost spušteni su zastori ovogodišnje međunarodne i kulturne manifestacije Mostarsko proljeće. Ona je nadmašila sva naša očekivanja, a opet ako znamo da je to čovjek koji je osvojio cijeli svijet, za koga svi kažu da je to ovo vremeni Michelangelo, onda smo se baš potrudili da Mostarskoj, ne samo Mostarskoj, nego publici iz ove zemlje i šireg okruženja u naredna dva mjeseca, možda i više, pružimo izvanredan likovni ugođaj i događaj. Kad ovo vidite ovdje u drugoj galeriji, pa tamo grafike u maloj galeriji Rondo, tu čovjek zaista postavlja se pitanje je li moguće da živ čovjek može ovo raditi. Pored ove 20. Mostarsko proljeće ponudilo je brojne druge izložbe, predstave i koncerte. Organizatori nisu krili ponos zbog uspješne manifestacije ni sreću zbog ove velike izložbe. Inače, Safet Zec rođen je 1943. godine u Rogatici, a živi i radi u Veneciji, Sarajevu, Parizu i Počitelju.